Dobar večer svima. Nisam plakala 20 godina, nisam mogla. Pokušavala sam na sve načine zamišljati neku sliku koja bi me rasužila, pomoću koje bi krenula suza iz kanala, ali kanal je očito zaštopan. I danas se odjednom dogodi čudo. Znaš, Kruno, dogodi se čudo. Mm-hmm. A znaš kako je to čudo izgledalo? Danas mi cijelog dana suze teku, nepresušno. I pitam se, jesi li ti zbog toga, zbog tog mog naricanja i tako bujnih suza koje su gotovo kao Nijagara izgledale do malo prije, da li si promijenio mišljenje o meni? Jer me nisi recimo 20 godina vidio da sam suzu ispustila iz oka svoga. Da, što bi značilo skoro nikad, obzirom na moju dob. Dobro večer svima. Pa gledaj, kada bi gledali pretežite reakcije ljudske, yes, možda bi moglo doći do toga da jel, promijeni mišljenje. Iako ćemo vidjeti. Da, ono pomisliš da, to, da sam plačljiva. Da, da se to skriva 20 godina da je plačljiva. Ali reću ti sad ovako, to mi ispluča, i on probušena pa mi fjuče. Ništa to, pa šta je to probušena ljudi ne misle, neće se sigurno zabrinuti. Jel? Dakle, da ti odgovorim iskreno pošto se to dogodilo, ne, nisam promijenio mišljenje, nego malo sam se zabrinuo, malo me to ono iznenadilo. Šta recnulo? Pa da, malo me posjeklo. Ko stablo. Znaš, moraš shvatiti da imam tipa gorljivo srce. Pa je, ti si senzibilan tip. Da, ma više to baš gori, ono, da napravimo logorsku vatru. Ne? Da, ti si nego tu malo je ima senzibiliteta za kožu. Neko ti onda otpadne. Ako, jel, pa bitno da imaš diraš, išta danas, šta ti? Diraš tu vatru, jel? Vatra u tebi koja gori. Da, gori. Ne gasi se. Pazi, sad sam pjesnik, molim te ne zaustavljeni. To ti je kod jazda, da. Da. Tamo je vječna vatra. Ali dobro, to me jednom osmom prilikom. U meni ti je požar. Tako da, gledaj, moje mišljenje o tebi se, obzirom na naše dugogodišnje poznanstvo. Ovako. I dugogodišnje, duboko ukorijenjeno prijateljstvo tebe tako, i mene. Tako, i općenito suradnju i razmjene raznih mišljenja. Da. Naravno, da. Dobro da nije razmjena dobara. Malo me iznenadilo, malo me zabrinulo, malo me, kao što si rekla, posjeklo. Jer jednostavno to nisam, kao što si rekla, vidio do sada. To nisam... Nisi mislio da sam i to ja. Da, tako, da. Pokazala si jedno novo lice. No, međutim, to je jedna stvar koju... Kako lijepo. Koja ne može, koja nije po meni doživljena negativno, pa time ne mogu niti tako olako mijenjati mišljenje o nekim drugim stvarima o tebi, ako me razumiješ. Ako me ne razumiješ... Sve jedno. Potpuno mi je sve jedno. Razumiješ? Meni ti je potpuno sve jedno. Gledaj, struktura. Sad da li... Ako sad ja kažem da mi je potpuno sve jedno, uopće šta se dogodilo i tebi... Da li ću ja o tebi promijeniti mišljenje? Tako, sam mislila kako ti je stalo. To, i što sjedim ovdje... Da mi je potpuno sve jedno. Sjedio, ne sjedio, bio, ne bio, vjerovao mi ko... Što pričam da je tako... Da. Hoćeš ti promijeniti... Tebi je zapravo sve jedno. Sve jedno. Zamisli koja je ovdje. Omni sve jedno, da. Uj, da je omni. Dobro da nisi omnica. Omani, znaš kako kažu, omnica je baka. Ali da ti kažem nešto. Ček da ti kažem. Jesi promijenio bi... Sestro, pa stani malo, brate, da dođem i ja na red. Dobro, pa razumiješ? U redu. Ako želiš jabuke, kruške, to ćemo nabaviti, ali slušaj malo. Ja samo krumpire. Ti se krumpiraš kod dijete, vidiš što ti nije loše. Bolje nego grabancijaš. Sadi vadi. Bolje nego grabancijaš. Yeah. Ja sam čista grabancijašica od kad sam se
narodila. Je, pa to je. Svi vele, ne? Naravno, ali ja se s toga ne stidim jer, razumiš, imam ja želodac za to. A čeg se imaš stidjeti? Da, razumiš, to sam ja, rođena sam takva, kaj bom ja sad tu neke izmišljala, neke novo kaj ne postoji. Nema potrebe, ali mogla bi mi odgovoriti, da li ti si sad promijenila, ja sam tebi lijepo odgovorila, promijenila mišljenje, kad, evo, ja sam se izjasnio. Kaj, ja nisam ni stvorila mišljenje, jer ja sam osoba koja ne stvara tako olako mišljenje, a tema večerašnje emisije Trenutka istine, vjerujem da ste po ovoj maloj pošalici koju smo mi pokušali skoro pa izvesti, da ste vi shvatili da je tema večerašnje emisije Trenutka istine zašto mijenjamo mišljenje ili promjena naših mišljenja o nekoj osobi. Mi ovako kažemo, uvrijedio nas je netko pa smo promijenili mišljenje. Pa onda nas je netko prevario pa smo promijenili mišljenje. Pa ne znam ko nam je šta obećao pa smo promijenili mišljenje. Međutim, kako čovjek uopće može promijeniti mišljenje i kako ga uopće može imati o bilo kojoj osobi, osim ako je u pitanju slijepo vjerovanje kad ti netko nešto priča? Dobro. Ili... Jer nitko nije toliko uvjerljiv da bi ono, znaš, rekao ne, ovo moram vjerovati, to je tako jaka riječ, takvu težinu ima da toj riječi vjerujem. Znači, da li je u pitanju slijepo vjerovanje ili mi naprosto želimo da takva osoba bude kako nam se osoba predstavlja? Da, pa sad si već zapravo uz pitanja već i dala neke odgovore i dala naslutiti u kojem smjeru ćemo ići. No, međutim, ima tu još za nadodati, jel? Na ovo što si rekla. A ima tu struktura na strukturu, da. Da, sloj. Slojevi su beskonačni. Jel? Znači, formirati mišljenje. To je ono što se kaže, jel? Nakon nekog vremena poznavanja određene osobe, jel? Navodno formiramo mišljenje o njoj. Prva stvar je da u većini slučajeva ta formacija je vrlo, vrlo rekao bih, površna. Uh-huh. Ona se temelji na čistim pretpostavkama, često, jer mišljenje zapravo se niti ne može formirati osim, pa usudio bih se reći, na samom kraju. Odnosno, gotovo nema kraja formiranju mišljenja o jednoj te istoj osobi, i tu dolazi do greške. Zato što mi formiramo jako brzo na osnovi tih senzacija, pojavnosti svega, mišljenje o određenoj osobi, i tu pogriješimo. Zato što ako ti je neko, ne znam, 10 puta pomogao nečem, možda ti 11. put zabije nož u leđa. Što želim time reći? I onda čuđenje. Da, jasno. Ili ćeš podlegnut ozljedama. Dakle, što sam time htio reći? Da mi moramo uvijek biti prisutni. Shvatiti da formirati mišljenje nije jedna radnja koja se napravi i koja opstaje. I tako će biti za uvijek. Ne, neće. Upravo suprotno. Formiranje mišljenja je proces. I to je proces koji nikad ne završava, osim kad mi završimo. Kao i turneja koja nikad ne završava. Da, jedna od najboljih. Jel, ikad. Iako mnogi se vjerojatno ne bi složili. Pa mi jesmo na turneji, znaš, turneji života. Definitivno. U tome se i radi. Čemu svirati, jel? Kao što si na Bobija aludirala, ako to nije... Stalno i za uvijek i do kraja. Znači, konstantno mijenjati, konstantno formirati, konstantno stvarati nova mišljenja koja će dovoditi do novih spoznaja. Jel? Ali da završimo o formiranju mišljenja, znači svaki novi susret sa određenom osobom, bilo kojom na ovom svijetu, iz obitelji ili potpunim strancem koji onda ipak postaje poznat, jel? Vremenom, je potrebna dodatna, nova prosudba.
potrebno je svaki put zapravo ići iz početka. Jer to je u prirodi mišljenja da misli i dalje. Provjeravati i provjetravati. I provjetrava, da provjetrava ono što je prije primilo, prošlom susretu recimo, pa onda djelovanje i suodnos koji se dešava, interakcija među ljudima, i onda treba to sve malo provjetriti. I onda kako ide vrijeme, jel? Onda stvari postaju sve bistrije. Svi oni viškovi, sva ona glamuroznost, divota koja je predstavljena od, znači, čovjeka koji je suprotan vama s kojim ste se upoznali, ti barokni dodaci samo otpadaju sa zgrade koja je ta čovjek. Evo, jel? Da, nešto čaj iz miriža pada. Ti se ipak Ines. I onda, to me strašno odmah, to pogodilo me, imam dvije poslije godine. I onda, kako idemo dalje, postaje sve jasnije. Padamo u bunar. Da se zapravo zavaravamo kada mislimo da možemo... Da smo formirali mišljenje. Da smo tako brzo o nekom formirali mišljenje. Možda nakon jednog susreta, možda nakon njih 10. Jer uopće nije stvar da ih je 110 ili 500 tisuća. Stvar je da svaki put moramo biti posve pažljivi, posve prisutni i uistinu nastaviti puštati vlastitim mislima i osjećajima da formiraju mišljenje o drugome i dalje. Naravno, gledaj, dobro si rekao da je mišljenje proces. To zapravo znači da mi ni u kojem slučaju, makar mi to pričali, mi nikad ni ne stvorimo mišljenje o osobi, jel da ga stvorimo, ne bi ga promijenili bez obzira što ta osoba učinila. Mi bi našli mogućnost da razumijemo zašto je ta osoba nešto učinila što mi nismo željeli. Da, to je bio neki apsolut, jel? Tako je. Apsolutno mišljenje konačno koje je nemoguće. Tako je. Jer svi smo mi takvi koji ćemo se predstaviti nekom drugom čovjeku u nekom izdanju u kojem želimo da nas taj čovjek doživi. Bravo. Kada nas taj čovjek doživi u tom izdanju, onda smo mi u stanju to provoditi, taj doživljaj, provoditi u djelo, znaš ono, igrati igru do samoga kraja ako smo dovoljno pametni. Ako nam se malo ne posklizne u međuvremenu ili ako nam netko ne postane previše naporan, pa onda više ne možemo izdržati i sve ostalo. Ali kategorički reći ja o ovoj osobi imam mišljenje ili imala sam mišljenje i ta osoba me iznevjerila, izdala, ta osoba mi je, ne bi se uopće nadala tako nešto od te osobe, sad više nemam isto mišljenje, je zapravo... Pogriješiti uopće u jednoj, to je pogreška u rečenici, pogreška u, u procjeni, zapravo razotkrivaš samog sebe koliko si, u samom shvaćanju. Tako je, u samom shvaćanju. Što upravo se ovdje odigrava? U nama, u drugima. Točno. I ovdje negdje u međuprostoru. Tako je. E sad ja imam jedno pitanje. Meni je nevjerojatno... Čovjek mora, da bi nekom istinski vjerovao kad se predstavlja, čovjek ne bi trebao slijediti razumski dio, nego bi trebao slijediti jedan osjetilni dio u sebi. Jer taj ne osjećajni, nego osjetilni. To je jedan drugačiji dio nas koji mi svi posjedujemo. I tek po tom osjetilnom dijelu znati da li osoba sa kojom stupa u kontakt, da li je ta osoba zaista osoba kojoj se može vjerovati, stvoriti mišljenje i ne promijeniti ga nikada, jer ta osoba neće nikad učiniti ništa na tebi na loše da krene, nego ta osoba će, znaš ono, ići svojom stazom slonova i nikad neće skrenuti s puta. Ali mi se povodimo za nečim što nazivamo razumom. U svom razumu stvaramo strahovito velika očekivanja kad nam se netko predstavi kao takav, takav i takav. Znaš ono,
daću ti ovo, učinit ću ti ovo. Ma kako ja to ne bi za tebe mogao? Pa to je meni čas posla. Doći ću na vrijeme. Znači, puka, neću se baviti ni onim obećanjima, ni lažima, nego ja ne znam kako to uopće nazvati. Zapravo mi pričamo sanjarenje. Ono što uopće ne mislim. Sanjarenje. Sanjarenje, ja. Tako je. Sanjarenje otvorenih očiju. Da, budno sanjanje. Ono, točno. I o tome se i radi. I tu kad si već spomenula sve što si spomenula, dakle, unijela si jednu, malo si omekšala ovu krutost koja se možda učinila da se odigrava u cijelom ovom našem bivanju i međusobnim odnosima s kojom smo krenuli. Dakle, ne možeš odmah formirati, možeš tek vremenom, bla, bla, bla. Ne, nije u tom stvar, nego je bilo nužno unijeti ovu jednu mekoću da bismo možda pohvatali neke bitne stvari. Recimo ja sad, kako sam to puno putovao i radio sa svojom ekipom, ali sada ipak gledam sad konačno, tek sada, evo, u svojim godinama, kad živim obiteljski život, jel? Mm-hmm. A što nikad prije nisam uspio ostvariti, jel? Počinjem uviđati te neke stvari. Kad bi bilo onako kruto, kako smo postavili na početku, kako se činilo da je, kako bih uopće mogao sa nekim biti, jel, u zajednici, mm-hmm, zajedno živjeti, mm-hmm, ne? I u tome je stvar. Ti počinješ shvaćati da zapravo, to je ono što si fantastično rekla, da jedina vjera koju trebaš polagati je u sebe. Mm-hmm. U svoje mišljenje. Da bi s nekim mogao živjeti u jednom lijepom, u jednom ljubavnom, voljenom odnosu, jel? Dobročudnom, kako god hoćeš reći, ne? Razumijevajućem, jel? Ti moraš njemu dopuštati njegovo mišljenje i sebi moraš dopuštati svoje mišljenje. To je točno. Završi. Izvoli. To je točno, međutim, postoji nešto što se kaže ovako. Ja recimo tebi sada da vjerujem. Ili bilo kome. Tko si ti da bi ja tebi vjerovala zato što ti tako pričaš, zato što se tako predstavljaš? To nešto govori o meni. Ako ja na prvu tebi vjerujem i stvorim mišljenje ili na treću, ja zapravo nešto govorim i o samoj sebi. Ili sam jako naivna, ili sam jako povodljiva, ili me je vrlo lako razočarati u životu, ili sam užasno nesigurna, pa sam sad stekla mišljenje o tebi kako si ti jako pouzdan, siguran ili samopouzdanje imaš pa ću ja preko tebe nešto i tako dalje. Uvijek je kalkulacija prisutnija nego inspiracija, vjeruj mi. Iako i kalkulacija i inspiracija bi negdje se mogle dodirnuti u tom smjeru. Međutim, u samim obiteljima, evo rekao si da si obiteljski čovjek, koliko imaš troje djece? Ne, zaboravila. I to sad nije bitno, to ne bih niti spominjao radi određenih elemenata na ovom svijetu. Dobro, ali, pa bi te zamolio, ali izvoli, da. Ali stvar je u tome da sam htjela reći jedno. Da li ti možeš vjerovati da u jednoj obitelji mi stvaramo mišljenje o toj osobi upravo zbog toga jer nam je osoba se pokazala kao nešto u što mi strašno možemo imati povjerenje. Uvijek će biti od pomoći. Uvijek će biti negdje pri ruci. Znaš, ono, njegovat će nas. Bravo, o tome se radi. Od jednom nula bodova, je li tako? Aha, ne. Kod mene ne. Zato sam možda toliko morao i čekati, jer ovo se odigrava tek u zadnje vrijeme da živim taj obiteljski život, iako ja i dalje moram sa svojom ekipom odlaziti, ali to, kao što vidimo, svaki tjedan sam ovdje, ono smo morali prekinuti, jel, jednu srijedu. Ali zapravo se upravo o tome radilo da nema tu krutosti ako ne ideš stvarati mišljenje. To je zamka. Zašto bi ja, na primjer, o bilo kome u svojoj malenoj obitelji
stvarao mišljenje na taj način. Uvijek će mi biti na raspolaganju. Ona je takva i takva, jel? To uopće nije potrebno. Zato što sve se samo pokazuje od sebe. Ne? Stvarati mišljenje zapravo meni se čini kao da se traži nekakva garancija da će to tako uvijek biti. To nije potrebno. Svaki novi trenutak će pokazati kako je mišljenje te druge osobe s kojom si u odnosu i kako je tvoje. Točno. Ti ne možeš to pripremiti jer time ne bi bili ni mogući takvi odnosi, takvi kontakti. Kontakti, tako, i suživoti ili prijateljstvo. Međutim, hoću ti reći ovo. Prije nego nastavim, vi svi koji trebate pomoć Vera Čudina, tu se radi i o vašim mišljenjima u kojima se šteka, a ko šteka u mišljenju taj ili ga stvori pogrešno mišljenje o nekom, naravno da će puno prilika propustiti u životu, a prilike su svugdje prisutne, samo i vi upravo zbog svog mišljenja ili krivog prosuđenog mišljenja, vi propustite priliku koju ste mogli uhvatiti, vjerujte mi, u letu. Svi koji trebate pomoć Centra Vera Čudina, mi radimo svakog dana od 11 do 19. Telefoni su vam bili na ekranima, obratite se. Sve je moguće postaviti na dvije čvrste i stabilne noge, ali za to treba znanja i to jako puno, a ne onog pazimo do znanja, pa a kako bude, bude, ako ne bude, šta ti ja mogu. I puno toga nudi Centar Vera Čudina. Što sve nudimo za pomoć vama, možete saznati putem ovih telefona. A ovdje ću se nadovezati na još nešto. Naravno da mi se zaletavamo na neki način u tom povjerenju u mišljenje o drugom čovjeku. I tu je ključno da mi to povjerenje, da nam kroz život bude iznevjereno, da budemo razočarani, da budemo iznenađeni gotovo do traumatskih oblika. Mm-hmm. To proizvede velike traume koje smo mi tek kasnije svjesni kad se prašina slegne. Zato bi bilo vrlo dobro da ljudi nauče kad im netko priča o sebi, da ipak naprave jednu provjeru. To nije hodati za nekim pa vidjeti da li taj govori istinu, nego naprave jednu provjeru kada nešto čovjek traži ili govori o sebi, ja sam ti takav i takav, ovo, ono, ili traži nešto, onda pitati vrlo iskreno i otvoreno za što ti to treba, šta ćeš sa tim, jer imaš sva prava jer je traženo od tebe. Ako ti osoba počne vrludati u tome odgovoru, onda već znaš da ta osoba se je potpuno krivo predstavila tebi da bi te navela da stvoriš krivo mišljenje o njoj, pa da bi te dobro izvozala kroz život, jer danas vlakovi jako brzo, velikom brzinom vlakovi danas idu tračnicama. I još imamo 2 minute i treba hvatati, znaš, ono, ko uskoči na pravi vlak, blago njemu. Da, jer na kraju krajeva to je samo predstavljanje i ništa drugo. Mm-hmm. A mi predstavljanje shvatimo kao konstantu koja će trajati vječno. Znači, u samom startu se radi pogreška u pristupu. Znači, kao da na jedan način krivo promišljamo vlastito mišljenje, što ono jest. Tako. Da je ono jedan proces, nešto što vječno teče, i u što vječno moramo naravno biti uključeni sami u sebi, jel? Točno. Da bi mogli dobro procijeniti, kao što kažeš, da ne nastradamo, da sačuvamo sebe iznutra, jel, naše osjećaje, tuđe, i da bi uopće moglo doći do puno boljih međuljudskih odnosima. U ostalom, time se i bavim većinu svog života. Tako je. No, međutim, prepreke postoje, ali postoji i onaj trenutak da ćemo reći, pa nije to tako, ne možeš na predstavljanju formirati mišljenje. Točno, ali prepreke ili na petom ili na osmom, na nijednom,
ali prepreke se mogu isto tako maknuti. Apsolutno. A znaš kako? Vrlo jednostavno, da kad bilo ko ti što priča, bilo ko, na bilo koji način netko djeluje, ti trebaš ipak biti prisutan duhom, a ne samo razumom, i priseban da jako dobro pratiš što ta osoba, na koji način se predstavlja, i hvatati, znaš, onu mušicu, a ne lutati, znaš, zrakom i očekivati čudo kroz život ili doživljavati veliku nevolju koja može ostaviti trajnu posljedicu užasno velikih razočaranja, a kasnije i ulazak čak u jednu depresivnu sliku. Evo, mi smo pa došli do kraja. Kroz, da, i onda kroz sve to dolazi do tih promjena mišljenja koja su potpuno onda kaotična tako i neosnovana. Jel? Točno. Evo, mi smo došli do kraja emisije. Pogledajte reprize, pa će vam možda jasnije biti i sjesti malo više nego večeras. U sljedeću srijedu, reprize su vam i sutra, prije podne i u subotu u isto vrijeme kao i danas. A sljedeće srijede ćemo se pozabaviti jednom novom temom, a zove se pouzdanost. Koliko mi pouzdanosti svi nosimo u sebi, koliko smo mi pouzdani ljudi ili nismo, o tome sljedeću srijedu. Do tada, laku noć. Laku noć.